Sve vas lijepo pozdravljamo. Znači, s prvom jesenjom kišom, najveći uspjeh Plenkovićeve vlade koju on ističe stalno, Schengen, pao je sa prvim vjetrom i prvom kišom jesenjom. Znači, toliko o tome i o njegovom vanjsko-političkim uspjesima. Vidimo da smo dobili ponovo kontrole na slovenskoj granici, da je Italija stavila kontrole. Što da kažem, osim da je Domovinski pokret 1.9. u Slunju otvorio tu temu migranata i otvorio probleme koje će zadesiti Republiku Hrvatsku i što se sad vidjelo da se događa. Jučer je predsjednik Domovinskog pokreta ovdje u istoj dvorani rekao da tražimo na tri pitanja odgovor od hrvatske vlade. Evo, mi smo odnijeli u vladu, uručbirali tri pitanja i očekujemo od Andreja Plenkovića i njegovih ministara da nam daju odgovore. Mogu samo podsjetiti kratko, neću sve čitati. Prvo pitanje, zašto vlada Republike Hrvatske i MUP ne poštuju zakon o nadzoru državne granice? I tu sad članke koje se krše. Drugo pitanje, tko je u ime vlade Republike Hrvatske naredio i dopustio hrvatskoj policiji da krši zakon o nadzoru hrvatske granice? I treće, tko je u ime vlade RH dopustio da se stotine mladih muškaraca, takozvanih migranata, slobodno kreću u Hrvatskom s dozvolom koje je izdala policija? Zaključak ću samo pročitati. Zaključno nameće se pitanje je li Hrvatska primljena u šengenski prostor kako bi onda u RH organizirao prihvatni centar za migrante koji dolazi u Europu. Naša povijest nije bila izuzeta od migracija, ali naši djedovi i očevi, kada su ekonomski i politički migranti, znalo se kud dolaze, zašto i zbog čega bježe. Imali su valjane dokumente s kojima su putovali. Hrvatski migranti su uvijek dodana vrijednost u svakom društvu u koje su došli. Nakon toga su pomagali i doprinijeli razvitku toga društva. Danas u našoj državi dopuštamo ulazak ljudima za koje ne znamo otkud su, tko su, protivno svim važećim zakonima, a posebno protivno zakonu o nadzoru državne granice. U Hrvatskoj danas ulaze ljudi koji su mladi, ratno sposobni pod izlikom da bježe od rata, ostavljajući svoju djecu i žene u tim ratovima. Taj pojam se zove dezerterstvo. Ja ću vam reći kao čovjek koji je prošao rat. Kad i mladi ljudi idu u rat, idu sami. Kad mladi ljudi bježe od rata, onda vode obitelji sa sobom, ženu i djecu. Na našim granicama su mladi ljudi bez žene i djece. Da se osvrnem i na oporbene klubove koji su ovdje bili, koji pokušavaju sad prisvojiti ovo što je Domovinski pokret radi već mjesecima, izazivanjem hrvatske vojske na hrvatske granice. To vam govore ljudi koji nisu ni služili hrvatsku vojsku. To ću vam ja reći. Ja koji sam prošao vojsku i rat, nažalost, ja znam da hrvatska vojska nema što raditi na hrvatskim granicama. Znate zbog čega? Hrvatski vojnik ili bilo koji vojnik nema pravo zaustaviti civila i privesti civila. Ako je čovjek u civilnoj odjeći, vojska ga ne smije privesti. Može ga privesti samo policija. Prema tome, hrvatska vojska može na hrvatsku granicu doći i treba doći kad vlada odluči da stavi ove barijere, ove rampe koje je stavila tu na Markov trg, kad ih bude, a već je trebala staviti na hrvatske granice, onda može doći inženjerija da pomogne u stavljanju zapreka fizički, da se ne može prolaziti granica preko polja, livada i potoka. To hrvatska vojska može jedino pomoći. Hrvatska vojska nema što raditi na granici, jer hrvatska vojska, ako pošaljete na granicu, ona ide u rat. Vojska je da se ratuje. Vojska nije da privodi nekoga. Kao što sam rekao, vojska ne smije privesti civila. Samo policija smije. Postavljamo pitanje. Zašto hrvatska policija ne kažnjava te civile koji prelaze, te mlade ljude koji prelaze preko hrvatske granice po zakonu Republike Hrvatske gdje je propisana kazna novčana? Probajte vi novinari, probajte ja da odemo preko da nije granični prijelaz, svako će vam naplatiti kaznu, hrvatska policija će vam naplatiti kaznu jer ste nelegalno prešli granicu. Koja je razlika između mene i onoga migranta? Koja je razlika? Ako je ugrožen od rata, onda će doći sa ženom i djecom, doći će u hrvatsku ambasadu, veleposlanstvo i tražit će vizu da dođe u Hrvatsku. Ili će u najboljem slučaju
ako je već došao, do, toliki put prešao, doći na granični prijelaz i zatražiti azil. Ovo što rade oni, to je invazija prema Europi. I zato je europske zemlje koje drže do sebe, to smo vidjeli Sloveniju, to smo vidjeli Italiju i sve druge zemlje, Njemačku, da su stavili, jer vidite pod Hrvatsku kao kroz sito prolazi ko kako hoće. Na kraju krajeva slovenska vlada nam je rekla da čak šta više migranti dolaze kod njih taksijem. Odakle nekom ko bježi od rata? Ja sam se nagledao ljudi koji su bježali od rata, sa vrećicama su bježali, odakle im novci da plate taksi? Prvo da dođu do hrvatske granice i kad pređu nelegalno hrvatsku granicu dobiju potvrdu od policije, odakle im novac za taksi da ih vozi do Njemačke ili do bilo koje druge europske zemlje? Jel neko postavlja to pitanje? Odakle njima novci? Ako su tako ugroženi i treba im pomoć. Domovinski pokret misli da je ovo globalistička agenda koja zapravo hoće naseliti Europu sa nekim ljudima koji ne znamo ni tko su ni što su. Evo, hvala lijepo.